Rašić Vremec, voditeljica Grand Gourmeta međunarodnog festivala i natjecanja barmena, barista, konobara, restorana i konoba. Sretni smo da smo treću godinu za redom u gradu Makarskoj i da imamo priliku raditi projekt koji je tu kako bi se podigla razina znanja i vještina konobara, ali isto tako kako bi se populariziralo zanimanje konobara kao jedan izuzetno lijepi način života ili osiguravanja dobrih uvjeta za život. Pa evo i ove godine nekoliko krasnih kategorija natjecanja, preko 100 natjecatelja, 7 zemalja sudionika, ali uz sve to i 15 vrhunskih edukacija osiguranih za sve sudionike ovogodišnjeg Grand Gourmeta. Ove godine 3. Grand Gourmet, a sljedeće godine 4. ponovno u isto vrijeme, početkom studenog u Makarskoj, u kojoj još uvijek traje sezona, polako se privodi kraju, ali još traje, izvrsna prilika za naučiti nešto novo, za odmjeriti svoja znanja i vještine sa svojim kolegama, ali isto tako prilika da poslodavci koji su zadovoljni uspješno turističkom sezonom počaste svoje djelatnike i dođu na jedan krasan team building zajedno u Makarsku. Makarska je grad koji živi od turizma i za turizam. Ljeti je jako puno događanja. Osim mora, naravno, nudimo i naše Biokovo, izlete na otoke, izlete u obližnje gradove oko Makarske. Naravno, postoji jako puno manifestacija u predsezoni i posezoni koje su rado posjećene i na takav način mi nastojimo privući goste, dakle, koji ne dolaze samo u glavnoj sezoni. Tako da Makarska je živa čak i sada kada bude advent u Makarskoj i nakon toga već počinju pripreme za iduću sezonu i Makarska je dosta popularna, dakle porastao je jako broj gostiju, dolazaka i eto, vrijedi prilika pozvati sve goste da dođu u Makarsku i da se osjećaju kao kod kuće. Meni je Makarska u ovom nekakvom periodu možda i najljepša, nema toliko gužve, ali od ovoga mi sada ljepotijate same trenutno živimo od turizma, živimo od naših gostiju koji nam dolaze, tako da mi koristimo ovaj zimski period, ovaj zimski smiraj za pripremu za nadolazeću sezonu, sada u ovom slučaju 2018. I u biti ono što sada radimo, što nam je cilj projektni zadatak čitavu ovu zimu, sve očistiti, pripremiti, pojačati, unaprijediti kako su spremni doći kao turisti. Realno sezona počinje već uskrsno, ove godine prvi travnja, pojačava se kasnije od 1. svibnja, u biti uvođenje recimo tako ovih više avionskih linija, pogotovo Skandinavije, oni prvi počinju zadnjim vikendom u 4. mjesecu, tada počinju prvi letovi Skandinavije i već od 1. lipnja to je, hoteli su svi popunjeni, a privatni smještaj je u začetku punjenja i tamo negdje do konca prvih 6. mjeseca, tada je i privatni smještaj već popunjen. Na proputovanju kroz Hrvatsku koju nam je omogućila Karin Minica, profesorica Karin Minica, došli smo u Makarsku. Iako jučer bio jako težak i kišovit dan, bio je lijep zbog programa koji nam je ona omogućila. Ali danas nas je u Makarskoj dočekalo sunce i sad uživamo u šetnji kroz Makarsku. Evo, možemo napraviti koji korak zajedno. Jel to?